Bog djeco, volite li igru pogađanja? Prepoznajete li europske države po zastavama? Krenimo! Rusija! Ukrajina! Francuska. Španjolska. Švedska. Norveška. Njemačka. Finska. Poljska. Italija. Velika Britanija. Rumunjska. Bjelorusija. Kazahstan. Grčka. Bugarska. Island. Mađarska. Portugal. Austrija. Češka. Srbija. Irska. Litvanija. Latvija. Hrvatska. Bosna i Hercegovina. Slovačka. Estonija. Yeah!
Španska. Швейцарска. Низоземска. Молдавия. Бенгия. Албания. Македония. Slovenia. Crna Gora. Kosovo. Cipar. Азербайджан. Люксембург. Грузия. Андора. Малта. Лихтенштайн. Сан-Марино. Монако. Ватикан. Отлично, деца. Научили смо европске држави по заставама. Русия. Украина. Француска. Шпанјолска. Шведска. Норвешка. Немачка. Финска. Полска. Италија. Велика Британија. Румунска. Белорусија. Казахстан. Грчка. Бугарска. Исланд. Мађарска. Португал. Австрија. Чешка. Србија. Ирска. Литванија. Латвија. Хрватска. Босна и Херцеговина. Словачка. Естонија. Данска. Швицарска. Низоземска. Молдавија. Белгија. Албанија. Македонија. Турска. Словенија. Црна Гора. Косово. Сипар. Азербайджан. Луксембург. Грузија. Андора. Малта. Лихтенштайн. Сан-Марино. Монако. Ватикан. Yeah!
Prijevozna sredstva. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Brod. Brodovi plivaju po velikim oceanima i rijekama, noseći teret ili vozeći ljude na uzbudljiva putovanja. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Zrakoplov. Zrakoplovi su poput ptica koji lete visoko u nebo, noseći nas na putovanja diljem svijeta brže od bilo kojeg drugog prijevoznog sredstva. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Traktor. Traktori su kao snažni radnici na farmi. Pomažu nam obrađivati tlo i sijati sjeme kako bi rasle ukusne biljke. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Podmornica. Podmornice istražuju dubine oceana poput istraživača morskih tajni, pomažući nam da otkrijemo čuda ispod površine mora. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Vatrogasno vozilo. Vatrogasna vozila su naši hrabri zaštitnici od vatre. Brzo stižu na mjesta nesreće kako bi nas zaštitili i pomogli. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Bager. Bageri su poput velikih mehaničkih ruku koje kopaju i grade. Oni nam pomažu stvarati divne stvari poput cesta i kuća. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Kamion kiper. Kamioni kiperi su vozila koja nose velike količine različitog materijala. Kad se podigne stražnji dio, sve se ispušta i koristi za gradnju raznih stvari. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Automobil. Automobili su naši vjerni prijatelji na cestama. Voze nas na igrališta, u školu i mnoga druga uzbudljiva mjesta. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Vozilo hitne pomoći. Vozila hitne pomoći brzo jure cestama kako bi pomogla ljudima koji su u nevolji. Njihovi hrabri vozači spašavaju živote. Odlično, djeco. Ponovimo imena vozila još jedan put. Brod. Zrakoplov. Traktor. Podmornica. Vatrogasno vozilo. Bager. Kamion kiper. Automobil. Vozilo hitne pomoći. Antonimi, riječi suprotno značenje. Malo. Mnogo. Malo. Mnogo. Iznad. Ispod. Iznad. Ispod.
kviza. Ispred. Iza. Ispred. Prazno. Puno. Prazno. Puno. Star. Mlad. Star. Mlad. Unutra. Vani. Unutra. Vani. Povuci. Gurni. Toplo. Hladno. Toplo. Hladno. Glasno. Be quiet. Tiho. Glasno. Uključeno. Isključeno. Uključeno. Isključeno. Visok. Nizak. Visok. Nizak. Jedan. Jedna patka. Dva. Dvije olovke. Tri. Tri konjića. Četiri. Četiri jabuke. Pet balona. Šest. Šest raketa. Sedam. Sedam zvijezdica. Osam. Osam leptira. Devet.
10. 10 loptica. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bog djeco, hajde da zaviramo ispod mora i da vidimo tko to tamo živi. Delfin. Delfin. Kit. Kit. Morski konjic. Morski konjic. Morska kornjača. Morska kornjača. Morski golub. Morski golub. Lignja. Lignja. Meduza. Meduza. Morski pas. Morski pas. Morska zvijezda. Morska zvijezda. Hobotnica. Hobotnica. Odlično, djeco. Ponovimo morske životinje još jednom. Delfin. Kit. Morski konji. Morska kornjača. Rak. Morski golub. Lignja. Meduza. Morski pas. Morska zvijezda. Hobotnica. Bog, bog, djeco. Danas učimo o sunčevom sustavu. Sunce, Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Sunce. Sunce je središte našeg sunčevog sustava. To nije planet, to je zvijezda.
Sunčev sustav je naš dom u svemiru i ima 8 planeta. Merkur. Merkur je planet najbliži Suncu. To je najmanji planet u Sunčevom sustavu. Venera. Venera je drugi planet u našem Sunčevom sustavu. To je najsvjetliji planet na nebu. Zemlja. Zemlja je treća planeta Sunčevog sustava i jedina je planeta na kojoj postoji život. Mars. Četvrti planet našeg Sunčevog sustava je Mars. Zove se i crveni planet. Jupiter. Jupiter ima veliki broj satelita i najveći je planet u našem Sunčevom sustavu. Saturn. Saturn je žučkaste boje. Sadrži prekrasno prstenje koje se ne vidi golim okom. Uran. Uran je sedmi planet u našem Sunčevom sustavu. To je veliki ledeni div nagnut na jednu stranu. Neptun. Neptun je posljednji planet u našem Sunčevom sustavu. To je jedini planet pronađen matematičkim predviđanjem. Sunce. Merkur. Venera. Zemlja. Mars. Jupiter. Saturn. Uran. Neptun. Bok djeco, znate li gdje žive životinje? Pa pogledajmo. Pas. Kućica za pse. Pas živi u kućici za pse. Krava. Štalica. Krava živi u štalici. Patka. Jezero. Patka živi na jezeru. Konj. Konjušnica. Konj živi u konjušnici. Slon. Džungla. Slon živi u džungli. Ovca. Tor. Ovca živi u toru. Ptica. Gnijezdo.
Ptica živi u gnjezdu. Tigar. Jazbina. Tigar živi u jazbini. Zec. Jazbina. Zec živi u jazbini. Kokoš. Kokošinjac. Kokoš živi u kokošinjcu. Majmun. Stablo. Majmun živi na stablu. Deva. Pustinja. Deva živi u pustinji. Nilski konj. Riječna obala. Nilski konj živi u blizini riječne obale. Polarni medvjed. Morski led. Polarni medvjed živi na morskom ledu. Brokula. Brokula je kao super junak povrća koji čuva naše tijelo i daje mu super moći s vitaminima i čarobnim antioksidansima. Grašak. Grašak je malo zeleno blago koje raste u sočnim mahunicama poput malih kuglica. On čuva kosti i srce. Mrkva. Mrkva je narančasta čarolija koja čuva naše oči. Čini zalogaje hrskavima i dodaje šarenilo svakom jelu na tanjuru. Luk. Luk je povrće koje nas može natjerati da plačemo. Ali kad se stavi u jelo, pretvara se u tajanstvenog superheroja koji tjera sve bolesti. Kupus. Kupus je kralj zime. Poput čarobnog omotača čuva naše trbuščiće i pruža nam snagu. Cvjetača. Cvjetača je kao cvjetna pahulja u tanjuru, ukusan junak koji čuva zdravlje srca i krvožilnog sustava. Krumpir. Krumpir je jedna od najpopularnijih namirnica na svijetu. Pretvara se u pire ili hrskave krumpiriće, čineći svaki obrok posebno ukusnim. Bundeva. Bundeva je prava jesenska čarolija koja se pretvara u ukusne pite, juhice i slatki pire, donoseći toplinu i radost na naš stol. Zelena salata. Zelena čudotvorka, hrskava i osvježavajuća, prava vitaminska poslastica koja čini svaki zalogaj ukusnim i zdravim. Krastavac. Krastavac je osvježavajući heroj u svijetu povrća. Pun je vode, čisti nas od otrova i čuva naše zdravlje. Brokula.
grašak, mrkva, luk, kupus, cvjetača, krumpir, bundeva, zelena salata, krastavac. Bog djeco, upoznaju različita zanimanja ljudi. Pilot. Piloti su kao čarobnjaci neba. Precizno upravljaju zrakoplovima, odvozeći ljude na njihova čarobna putovanja diljem svijeta. Znanstvenik. Znanstvenici su istraživači svijeta oko nas. Oni koriste svoju maštu i inteligenciju kako bi otkrili tajne prirode i svemira. DJ. DJ umjetnici su poput čarobnjaka zvuka. Stvaraju čarobne ritmove i melodije koje nas čine sretnima i podižu duh na plesnom podiju. Hostesa. Hostese su poput vilenjaka u zraku. Brinu se o putnicima u avionu, čineći putovanje uzbudljivim i sigurnim. Ribar. Ribari su kao čarobnjaci mora. Love šarene ribe s ljubavlju i pažnjom kako bi nam donijeli ukusna blaga iz dubina oceana. Poljoprivrednik. Poljoprivrednici su kao čuvari prirode. Brinu se o biljkama kako bi nam osigurali ukusnu hranu na stolu. Policajac. Policajci su superheroji u stvarnom životu. Štite nas od nepravde, čineći naše zajednice sigurnijima i ljepšima. Pjevačica. Pjevačice su poput ptica pjevalica. Donose radost i ljubav svojim prekrasnim glasovima i čarobnim pjesmama. Astronaut. Astronauti su hrabri istraživači svemira. Lete među zvijezdama i planetama kako bi otkrili tajne svemirskog prostranstva. Kapetan. Kapetani su vođe na moru. Upravljaju brodovima i čuvaju ocean kao svoj veliki tajanstveni dom. Vrtlar. Vrtlari su kao čarobnjaci cvjetnih vrtova. Brinu se o biljkama i cvjetovima kako bi naša okolina bila šarena i vesela. Konobarica. Konobarice su poput osmijeha u restoranu. Ljubazno poslužuju hranu i piće, čineći svaki obrok posebnim. Brijač. Brijači su majstori škara, čarobnjaci za frizure koji čine da se ljudi osjećaju čisto i uredno. Učitelj. Učitelji su poput svjetionika znanja. Pomažu nam otkriti čuda učenja i razvijati svoje vještine i talente. Bankar. Bankari su kao čuvari blaga. Pomažu nam čuvati naš novac i učit kako mudro upravljati financijama. Osjećaj i emocije. Radosna. Žalostan. Ljuta. Uzbuđena. Luckasta. Radosna. Žalostan. Ljuta. Uzbuđena. Luckasta. Iznerviran. No!
Posramljen. Razočaran. Uplašena. Iznenađena. Iznerviran, posramljen, razočaran, uplašena, iznenađena. Zbunjena. Zgrožen. Zabrinuta. Uplakana. Samopouzdana. I can do that. Zbunjena, zgrožen, zabrinuta, uplakana, samopouzdana. Ponosna. Uplašen. Opuštena. Optimistična. Alright. Uznemirena. Ponosna. Uplašena. Opuštena. Optimistična. Uznemirena. Zaprepaštena. Sramežljiva. Mudar. Nasmijan. Umoran. Zaprepašten. Sramežljiva. Mudar. Nasmijan. Umoran. Usamljen. Pospana. Bolestan. Ljubomorna. Usamljen. Pospana. Bolestan. Ljubomorna. Gladan. Žedan. Zadovoljan. Gladan. Žedan. Zadovoljan. Bok, bok, djeco. Danas učimo nazive voća. Pa krenimo. Jagoda. Jagoda. Lubenica. Lubenica. Trešnja. Trešnja. Avokado. Avokado. Zmajsko voće. Zmajsko voće. Jabuka. Jabuka. Kruška.
puška. Kruška. Limun. Limun. Ananas. Ananas. Banana. Banana. Nar. Nar. Grožđe. Grožđe. Marelica. Marelica. Mango. Mango. Naranča. Naranča. Limeta. Limeta. Šljiva. Šljiva. Breskva. Breskva. Malina. Malina. Borovnica. Borovnica. Kupina. Kupina. Kokos. Kokos. Kiwi. Kiwi. Dinja. Dinja. Papaja. Papaja. Brusnica. Brusnica. Grejpfrut. Grejpfrut. Odlično, djeco. Ponovimo nazive voća još jednom. Jagoda.
lubenica, trešnja, avokado, zmajsko voće, jabuka, kruška, limun, ananas, banana, nar, grožđe, marelica, mango, naranča, limeta, šiba, breskva, malina, borovnica, kupina, kokos, kiwi, dinja, papaja, brusnica, grejpfrut. Bok djeco, danas ćemo naučiti abecedu i neke nove riječi. Pa krenimo. A kao auto. A kao ananas. A kao antilopa. A kao avion. B kao baloni. B kao banana. B kao božićno drvce. B kao bubanj. C kao crna. C kao cipela. C kao cvijeće. C kao cvrčak. Č kao čarape. Č kao čaj. Č kao čaša. Č kao čokolada. Č kao ćošak. Č kao ćelav. Č kao ćuk. Č kao ćup. D kao duga. D kao deva. D kao devet. D kao delfin. Đ kao džungla. Đ kao džemper. Đ kao džep. Đ kao džip. Đ kao đak. Đ kao đon. Đ kao đumbir. Đ kao đurđica. E kao eskim. E kao ekran. E
kao emu. E kao epruveta. F kao farma. F kao fazan. F kao fotoaparat. F kao frula. G kao gnjezdo. G kao gitara. G kao gljiva. G kao grožđe. H kao hrčak. H kao helikopter. H kao hlače. H kao hobotnica. I kao igralište. I kao igla. I kao iglu. I kao igračke. J kao jahta. J kao jabuka. J kao jaje. J kao jogurt. K kao kit. K kao kapa. K kao kišobran. K kao kraljica. L kao leptir. L kao leteći tanjur. L kao limun. L kao lubenica. L kao ljubičasta. L kao lješnjak. L kao ljestve. L kao ljubičica. M kao majmun. M kao mango. M kao marmelada. M kao miš. N kao nosorog. N kao naočale. N kao naranča. N kao nula. Nj kao njiva. Nj kao njegoš. Nj kao njihaljka. Nj kao njuška. O kao orao. O kao oblak. O kao olovka. O kao osam. P kao papiga. P kao patlidžan. P kao pauk. P kao pegla. R kao riba. R kao robot. R kao ruža. R kao rak. S kao sladoled. S kao sat. S
kao sunce. S kao snjegović. Š kao školjka. Š kao škamp. Š kao šešir. Š kao šaka. T kao televizor. T kao torta. T kao tigar. T kao tikvica. U kao usisavač. U kao utezi. U kao usne. U kao udica. V kao vlak. V kao vaza. V kao violina. V kao vuk. Z kao zelena. Z kao zebra. Z kao zvijezda. Z kao zvono. Ž kao žaba. Ž kao žir. Ž kao žirafa. Ž kao žuta. Odlično, djeco! Naučili smo našu hrvatsku abecedu.